Dragi slušatelji, danas nam Sveti Marko Evanđelist donosi odlomak, zapravo zgodu, u kojoj jedan pismoznanac, poznavatelj pisma, pita Isusa koja je zapovjed najveća u zakonu. Mi ne znamo je li ovaj poznavatelj pisma iz današnjeg evanđelja dolazio Isusu da ga iskuša, kako isto ovu zgodu prenose druga dva sinoptička evanđelja, Matej i Luka, ili da mu Isus potvrdi njegovo vlastito znanje i uvjerenje. U svakom slučaju na njegovo pitanje koja je zapovjed prva od sviju, Isus mu odgovara onako kako stoji u zakonu. Da treba ljubiti Boga svim srcem, svom dušom, svim umom i svom snagom svojom, te bližnjega kao sebe samoga. Na to ovaj pismoznanac potvrđuje Isusu da je po istini odgovorio i još jednom ponavlja rečeno, te nadodaje da je ljubav prema Bogu i bližnjemu više od svih paljenica i žrtava, više od svih čina koja pobožan čovjek može činiti pred Bogom. Bez ljubavi prema Bogu i ljubavi prema bližnjemu nijedna molitva i nijedna žrtva nisu vrijedne, jer doista se može dogoditi da čovjek i moli i žrtvuje se, ali nekako bez ljubavi, i to bez konkretizirane ljubavi prema Bogu i konkretnome bližnjemu. Ne kaže Isus pismoznancu iz današnjeg evanđelja da je on već u Božjem kraljevstvu, nego da nije daleko. Isus svome sugovorniku, a preko njega svojim učenicima i nama današnjim kaže: pamet, znanje, spoznaja u vjeri je iznimno važna. Bez umna zaključka nema vjere, ali i najviše znanje, najvišu istinu vjere, kakva je ljubav prema Bogu i čovjeku, valja provesti u djelo. A znamo, zato Isus govori da nije daleko od Božjega kraljevstva, da ostvarivanje ljubavi, praktična ljubav, djela milosrđa traju čitava života. I nema sumnje, ljubav je tajna, jer tajna je život kojega je ljubav izvor i korijen, smisao i cilj. Ništa se neće riješiti ako ljubav shvatimo samo u sistemu reciprociteta. Ja tebi, ti meni. Ljubav je, koliko god to bilo neshvatljivo, još teže ostvarivo, uvijek pravac od mene k bližnjem. Bez obzira hoće li uopće ili kako će bližnji odgovoriti. Naravno, ovo bez obzira nije bez glave i razbora, nego upravo krajnje svjesno, domišljeno i slobodno voljenje, bez očekivanja i uvijek zbog bližnjega i zbog Boga. I dragi slušatelji, ostaje najjednostavnija, a najteža praktična ljubav. Ona od ruke utjehe na glavi bližnjega do čaše hladne vode, od jednostavnog biti blizu do žrtve praktične solidarnosti, a da se ništa posebno ne tumači i ne obrazlaže, pogotovo da se ne maše ni vjerom niti razbacuje sigurnostima nade kako će sve biti onako kako mi mislimo. Zato Isus danas u evanđelju kaže svome sugovorniku: ne, uopće nisi daleko od kraljevstva Božjega. Zaputio si se na pravi put. Samo naprijed. Ovo isto, dragi slušatelji, Isus govori i nama danas. Nisi daleko od kraljevstva Božjega. Ako su zapovjedi ljubavi djelotvorne u tvome svakodnevnom, običnom životu. Mir vam i dobro.